Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Novi snijeg, kako je i najavljeno, počeo je padati diljem zemlje. Tijekom noći možemo ga očekivati i kod nas. I današnji dan, osobito jutro, obilježile su iznimno niske temperature za kakve mnogi ističu da ih ne pamte. Ovakvo vrijeme nije naklonjeno najmlađima i starima, a osobito je opasno za kronične bolesnike. Osim toga, čuvati se trebamo svi jer za razliku od do sada pojedinačnih slučajeva, gripa bi nas u nadolazećem razdoblju mogla zahvatiti u većem broju. Za kronične bolesnike naglasiti da obavezno moraju uzimati redovno svoju trajnu terapiju, lijekovi moraju biti standard, a ukoliko moraju izlaziti van, da to učine u kasnijim satima, prije podneva kada temperatura ipak ne bude toliko niska. Ukoliko je vani vjetrovito, maglovito, tada možda bolje da niti ne izlaze. Ako se pojave simptomi, a simptomi su uglavnom visoka temperatura uz dakle, opće loše osjećanje bolove u mišićima i zglobovima, ne moramo se u prvi mah odmah uputiti obiteljskom liječniku, nego možemo uz one nekakve tradicionalne dakle, načine liječenja, uz uzimanje puno tekućine, odmor, dakle ostati kod kuće, možemo preboljeti samu bolest. Ako bi se pojavile neke komplikacije u vidu otežanog disanja, dakle, pogotovo kod kroničnih bolesnika, onda bi trebalo se javiti kod svog liječnika. A proteklih dana na visini zadatka bili su djelatnici zimske službe. Josip Gašpić u proteklih 11 godina koliko radi kao vozač u Vinkovačkom cestingu i ne pamti hladnije jutra i toliko snijega kao ove zime. I za njega je, kaže, ovo jedna od težih zima, ali na to je naviknut. I za njega, kao i njegovih kolega u zimskoj službi, samo u posljednjih tjedan dana stotine su odrađenih sati i nekoliko neprospavanih noći. Kada je bilo najkritičnije, radilo se bez prestanka i po 20 sati. Kad su padaline i sve ostalo, u prosjeku do 300 km, čak nekad možda i više, u 24 sata. Soljak i gore do Đuđanci, to je državna i to radionica, obilaznica Vinkovačka. Unatoč visokom snijegu i niskoj temperaturi ništa nije spriječilo cerance da i ove godine organiziraju pokladnu povorku. U goste su im došli konjanici iz mnogobrojnih konjogojskih udruga. Okupilo ih se 30, a dočekani su i pogošćeni na 6 mjesta u Cerni. U ovom je mjestu to druga pokladna povorka nakon što je prošle godine, nakon 50 godina, pokladno jahanje u Cerni ponovno oživljeno, zahvaljujući prije svega tamošnjoj konjogojskoj udruzi Galop. I unatoč ovim niskim temperaturama od minus 20, evo, pokazuje se ljubav prema konjima. Imamo čak goste iz Širokog polja, što govori da evo 60 km su došli da bi prisustvovali ovoj našoj manifestaciji. Već smo se bili zabrinili, čak smo počeli komentirati, rekli svaki put kad se organizira pokladne jahanje, nas zatrpa snijeg. Evo ove godine, srećom, lijepi dan i ja vjerujem da će i mještani uživati u ovoj povorci. Iz sporta. Hrvatski nogometni klub Cibal je od sinoć više ne djeluje kao udruga građana nego kao sportsko dioničko društvo, na čijoj je osnivačkoj skupštini izabran deveteročlani nadzorni odbor kluba, čijim je predsjednikom imenovan Željko Šačević. Uskoro se očekuje i imenovanje predsjednika uprave te upis u sudski registar, nakon čega će novoosnovano sportsko dioničko društvo moći raspolagati dioničkim udjelima. Cibal je tako postala treći uspješno preoblikovani nogometni klub Hrvatskoj nakon splitskog Hajduka i pulske Istre 1961. Pa važan dan, kao kad se osvoji neko prvenstvo, kao da se nešto rađa novo, iako Cibalija dugo traje, ali velike vrijednosti su i nas je bilo pomalo strah da li ćemo u ovoj zakonskoj regulativi uspjeti to preoblikovati i pretvoriti. Mislim da je to dobro prošlo i da se pokazalo ozbiljnost svih ljudi iz grada, iz županije i dioničara i sponzora do sadašnjih. I ta ozbiljnost mislim da će se pretočiti i na sportski dio. Još kratko o vremenu, i današnji dan obilježile su niske temperature, sredinom dana izmjereno je minus 10 stupnjeva. Snijeg koji je već počeo padati u većini krajeva u Slavoniji i Baranji očekuje se noćas. A inače, valja reći kako su Vinkovci istočno od Zagreba rekorder po visini snježnog pokrivača. Što se pak tiče temperature zraka, sutra će se ona kretati uglavnom između minus 12 i minus 6 stupnjeva. Toliko u vijestima. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Doviđenja.